Ivica Puljić je u Vašingtonu. Ivice, je li dogovoreno četvoročasovno primirje ili ne? Amerikanci tvrde jedno, izraelski drugo. O čemu je zapravo riječ? Malo je to bila ovako jedna zapetljana situacija, no po svemu sudeći će postojati dva, odnosno ta četiri sata, dakle, kada neće biti neprijateljstava, barem s izraelske strane. Riječ je zapravo o tome da Izrael i Amerikanci žele pokazati svijetu koji ima veće i jače mišiće. Gospodin Kirby, koji je viceadmiral, koji je najiskusniji glasnogovornik u Vašingtonu, je dakle rekao vijest koja je sigurno provjerena, dakle, da će Izraelci dopustiti 4 sata dnevno da se napravi ta jedna pauza uz 3 sata prije toga, dakle, da će se ljudi obavijestiti. Onda je iz ureda premijera Netanjahua poslana informacija da zapravo u kojem se demantira informacije iz Bijele kuće i kaže da Izrael nije pristao ni na kakvu četvorosatnu humanitarnu pauzu, nego da Izrael već to odrađuje, da je to već na terenu. Dakle, Netanjahu ne želi priznati ništa što dolazi iz Bijele kuće, jer eto, kao on je to već odradio. Očigledno postoji jedan raskorak između Netanjahova i Bajdena i to je sada vrlo vidljivo. Inako su, kaže Netanjahu, izraelske snage prekinule ga borbe na nekoliko sati dnevno i ovo što dolazi iz Amerike nije ništa novo. Iz izraelske vojske priopćenje, citiram, nema prekida vatre, postoje taktičke lokalne pauze za humanitarnu pomoć za civile Gaze. To je upravo to, ta 4 sata. Ove taktičke stanke ograničene su vremenom i područjem. Također osiguravamo humanitarne koridore za civile u Gazi da se privremeno presele na jug u sigurnija područja gdje mogu dobiti humanitarnu pomoć. I na kraju kaže, naš rat je protiv Hamasa, ne protiv naroda Gaze. Istodobno, predsjednik Biden je danas rekao i da još uvijek nema nikakve mogućnosti za uspostavu primirja u Gazi, ali da je on optimističan oko toga da će taoci biti pušteni. Imamo također informaciju iz Bijele kuće da su napravljena 2 koridora za izlazak civila ili barem njihovo pomjerenje s jednog mjesta na drugo, na to drugo koje bi trebalo biti sigurnije. Taj dio je vjerojatno više tamo uz obalu i da je juče došlo 106 kamiona u Gazu humanitarne pomoći, da se danas očekuje. Osim da je cilj barem Bijele kuće da 150 kamiona humanitarne pomoći uđe svaki dan u Gaz. Dakle, ne postoje, ne možemo reći razmirice, ali očigledno postoje neslaganja. Bijela kuća očigledno vrši žestok pritisak na Netanjahua i Izraelce da popuste, da se može pružiti više pomoći stanovnicima Gaze, humanitarne pomoći, a Netanjahu ne želi priznati zapravo da Amerikanci ga guraju da tako nešto učini i on sam sebe pravi nekom vrstom malog humanitarca, kako tako mogu reći, rekao je da eto, mi smo to već otpočeli, ne trebaju praktično nama Amerikanci govoriti što ćemo činiti. Ivice, hvala na novim informacijama iz Vašingtona.